Jesi li ikada primijetila kako smo opsjednuti generacijskim etiketama? Boomeri uništavaju gospodarstvo. Milenijalci ubijaju salvete. Generacija Z ne može podići pogled s telefona. Ali u sredini je cijela ta generacija o kojoj nitko ne govori. Generacija X, rođena između 1965. i 1980. godine. Oni su kolege koji sve obavljaju bez da se oko toga pravi buka. Tvoj roditelj koji te odgojio, ali mu nikada nisu bile potrebne zasluge. Ljudi koji su izgradili internet na kojem smo svi ovisni, a sami jedva da imaju prisutnost na društvenim mrežama. I evo što nitko ne želi priznati. Njihova psihologija možda je najfascinantnija i najnerazumijenija od svih živih generacija. Bili su posljednja skupina ljudi odgojena potpuno bez moderne kulture stalnog hvaljenja. Počnimo s onim što ih je najviše definiralo. Bili su djeca s ključem oko vrata. I ne mislim da su se samo neki od njih morali sami pustiti u kuću nakon škole. To je bio standard za milijune. Zamislite ovo. Godina je 1978. Imaš 8 godina. Školski autobus te ostavlja na uglu. Sam hodaš do svoje kuće, izvlačiš ključ od kuće koji ti visi s vezice oko vrata i puštaš se u prazan, tih dom. Nema roditelja, nema dadilje, a pogotovo nema iPada za FaceTime, tvoju mamu. Nema zvona na vratima za brzu prijavu. Samo si sama. Natočiš si malo žitarica, uključiš televizor, sva 4 kanala i čekaš. Do sredine 1980-ih otprilike 7 milijuna djece u dobi između 5 i 13 godina redovito je bilo bez nadzora nakon škole. 7 milijuna. To nije neka izolirana pojava. To je cijela generacija koja u vrlo ranoj dobi uči da nitko neće doći da ih spasi. Morao si sam shvatiti, a ta prazna kuća im je preprogramirala mozgove. To ih je naučilo da su posljedice stvarne i trenutne. Nisi mogao poslati poruku mami za dopuštenje, niti googlati što učiniti kad počne curiti sudoper. Donio si odluku i živio s onim što se dogodilo nakon toga. Kad bi ti roditelji napokon došli kući u 6 ili 7 navečer, disciplina nije bila tema za raspravu. Nije to bio neki obiteljski sastanak usmjeren na osjećaje. Ako si pogriješio, bio si kažnjen i tu je priča završavala. Nije bilo žalbi. Psiholozi to nazivaju okruženjem s visokom razinom kontingencije. Ovaj koncept koji je slavno istraživao B.F. Skinner opisuje svijet u kojem su postupci i ishodi izravno povezani, bez ikakvog međuprostora. Tvoj mozak se navikne razmišljati 2 ili 3 koraka unaprijed, jer moraš tako. Zato generacija X ima gotovo sablasnu sposobnost predvidjeti probleme prije nego što se dogode. Oni nisu pesimisti. Oni stalno u glavi provode simulacije jer su tako preživjeli. Za njih tišina nije bila zanemarivanje. Bila je to potvrda kompetentnosti. Ako odrasli nisu razgovarali s tobom, to je značilo da radiš svoj posao kako treba. Ali ovdje postaje mračnije. Generacija X je gledala svoje roditelje kako propovijedaju jedno, a rade drugo. Sav taj govor o predanosti, lojalnosti i ispravnom postupanju bio je pozadina njihova djetinjstva. Onda su stope razvoda eksplodirale tijekom 70. i 80. razarajući te idealne nuklearne obitelji. Gledali su kako njihovi očevi daju 30 godina odanosti tvrtki, samo da bi dobili ružičasti listić tijekom sljedećeg smanjenja broja zaposlenih. Poruka je stigla teško, i to rano. Sustav će te izdati. Ljudi će te iznevjeriti. Obećanja ne vrijede ništa. To je stvorilo psihološko stanje poznato kao obrambeni pesimizam. Iako zvuči negativno, to je zapravo vrlo prilagodljiva strategija. Nadaš se najboljem. Naravno, ali planiraš za najgore moguće, jer prema tvom iskustvu najgore se pojavljuje vrlo redovito. Za generaciju X to nije cinizam. To je prepoznavanje obrazaca. To je stvorilo emocionalni oklop zbog kojeg drugima izgledaju distancirano ili kao ljenčine, dok se u stvarnosti samo štite od neizbježnog razočaranja. Ne treba im tvoja pohvala jer nikad nisu naučili vjerovati joj. Za njih, pohvala se doživljava kao odvlačenje pažnje od posla koji još treba obaviti. Upravo zato ih jedva vidiš na društvenim mrežama.
Nije zato što ne razumiju tehnologiju. Sjeti se, oni su ti koji su izgradili većinu infrastrukture koju sada koristimo. To je zato što su odrasli u vrijeme kada je privatnost bila normalno, osnovno očekivanje ljudskog života. Kad si napravio nešto sramotno kao tinejdžer 1982. možda je to znalo 10 ljudi. Možda se o tome pričalo na jednoj zabavi, ali nije zauvijek ostalo na nekom serveru. Nije postojao trajni zapis o svakoj gluposti koju si rekao ili nosio. Za generaciju X, izlaganje svog života na internetu ne djeluje oslobađajuće niti autentično. To se čini opasno, izloženo i nepotrebno. Rano su naučili da što manje ljudi zna o tebi, to si sigurniji. Zato promatraju, gledaju, ali ne sudjeluju. Sjećaju se kako je bilo imati privatnost i nisu je spremni mijenjati za lajkove koje i onako ne cijene. Onda je tu ironija. Generacija X je naoružala ironični otklon. Sve je šala. Ništa nije toliko ozbiljno. Ne žuri, nastavi se kretati i nikad ne dopusti nikome da vidi da ti je previše stalo. Odakle je ovo došlo? Pokušajte odrasti tijekom posljednjeg razdoblja hladnog rata. U osnovnoj školi su izvodili vježbe za slučaj nuklearnog pada. Učitelji bi mirno objašnjavali kako se treba sagnuti ispod klupe kad padnu bombe, kao da bi komad šperploče mogao zaštititi od termonuklearne eksplozije. Odrasli su se ponašali kao da se potpuna anihilacija može dogoditi bilo kojeg utorka, ali su im istovremeno govorili da je sve u redu. Kada odrastaš u takvoj podijeljenoj stvarnosti, naučiš prihvaćati kontradikcije. Naučiš se smijati da ne bi vrištao. Držiš distancu od svega jer duboka vezanost izgleda kao da sam sebi pripremaš bol. Unatoč zanemarivanju i stalnim proturječnim porukama, generacija X razvila je jednu od najintenzivnijih radnih etika među svim generacijama. Ali o tome ne pričaju. Ne objavljuju manifeste na LinkedInu o kulturi napornog rada ili grind setu. Samo se pojave i odrade posao. To se kovalo rano kroz poslove koji danas djeluju gotovo prapovjesno. Raznošenje novina u 5 ujutro, gdje je 12-godišnjak bio odgovoran za dostavu vijesti stotinama kuća. Pakiranje namirnica ili rad na blagajni u fast food restoranima, gdje si morao izračunati ostatak u glavi kad bi nestalo struje. To nisu bili poslovi za izgradnju životopisa. To su bila sirova, nefiltrirana upoznavanja s odraslom odgovornošću. Gledali su kako njihove roditelje uništava korporativna Amerika, pa nikada nisu vjerovali u odanost kompaniji. Umjesto toga, postali su opsjednuti time da budu vrijedni. Ne mogu kontrolirati hoće li biti otpušteni. To su rano naučili. Ali mogu kontrolirati jesu li posljednja osoba koju bi itko želio pustiti. Tiho se čine nezamjenjivima. I bez pompe. U srži generacije X postoji paradoks. Oni su istovremeno najneovisnija generacija i najtiša generacija koja surađuje. Nikada te neće tražiti za pomoć. Rješavaju svoje probleme sami od drugog razreda. Ali ako vam treba pomoć, oni se pojave. Nema drame, nema objava na društvenim mrežama o tome kakva su dobra osoba. Oni to jednostavno rade. To proizlazi iz stvaranja dubokih prijateljstava iz nužde kada su roditelji bili odsutni. Tvoji prijatelji su postali tvoja obitelj jer su to morali biti. Ekonomski gledano, generacija X je više puta bila teško pogođena. Najstariji je diplomirao u recesiji. Srednji su pogođeni krahom .com kompanija. Najmlađi su odrasli upravo kad je kriza 2008. uništila svjetsku ekonomiju. Ekonomski su bili traumatizirani iznova i iznova, zbog čega mnogi od njih imaju više izvora prihoda i duboko ukorijenjeno nepovjerenje prema stabilnim institucijama. Svaki posao je privremen. Svaka će te tvrtka na kraju prevariti. Zato istraživanja pokazuju da pripadnici generacije X prijavljuju znatno niže stope traženja društvene podrške tijekom stresa. Traženje pomoći doživljava se kao neuspjeh samostalnosti koju su tako teško gradili. To ih čini izuzetno sposobnima u kriznim situacijama, ali također znači da često pate u tišini. I njihov odnos prema informacijama je drugačiji. Prije nego što je sve bilo udaljeno jedan klik, znanje je imalo fizičku težinu. Generacija X je provodila sate u knjižnicama, prelistavajući kartoteke,
tražeći onu specifičnu knjigu koja bi mogla sadržavati odgovor. Informacije su zahtijevale trud, vrijeme i rad. Zbog toga je ono što su naučili ostajalo na drugačiji način. Naučili su popravljati stvari vlastitim rukama, jer se to jednostavno tako radilo. Kad bi lanac na biciklu skliznuo, okrenuo bi bicikl naopako, zamastio prste i sam to riješio. Kad bi televizor počeo šumiti, udario bi ga dok ne proradi. Nisi zvao tehničara, ti si postao tehničar. To je izgradilo mehaničku intuiciju, uvjerenje da uz dovoljno strpljenja i pravi alat možeš ovladati fizičkim svijetom. A sada odgajaju djecu u potpuno drugačijem svemiru. Postali su roditelji helikopteri kakve sami nikad nisu imali, pružajući stalni nadzor i dokumentiranu pažnju. Svojoj su djeci dali potvrdu koju su njima uskratili. Ali ponekad, u tihim trenucima, brinu se da su svijet učinili previše mekanim, previše vidljivim i previše ovisnim o vanjskoj pohvali. Jer u svjetonazoru generacije X biti vidljiv znači biti ranjiv, a biti ranjiv je način na koji se povrijediš. Evo istine. Generacija X bi mogla biti posljednja generacija koja se istinski sjeća što znači biti dosadan. Biti sam sa svojim mislima, bez ekrana koji bi te ometao. Riješiti složen problem bez trenutnog posezanja za algoritmom. Nisu bolji od drugih generacija. Oni su samo most. Oni su srednje dijete moderne povijesti, stojeći između starog i novog svijeta. A mostovi ne dobivaju parade. Ne dobivaju priznanje. Oni su jednostavno tu, rade posao, drže sve na okupu i ne očekuju ništa za uzvrat. To je najviše što Gen X može biti. Ne mariti hoće li to itko primijetiti. Ne treba ti zasluge. Samo obaviti posao i prijeći na sljedeći zadatak.